Hvaljen Isusi Marija, dragi gledatelji i gledateljice Laudato televizije. S nama ste u emisiji Totus Tus. A današnji moj gost je profesor hrvatskog jezika koji zapravo i vodi molitvenu zajednicu, a to je Božja pobjeda. I danas ćemo govoriti općenito o karizmama koje se događaju u molitvenim zajednicama. Ono što je najvažnije da shvatimo i što u karizmatskom pokretu i jest, da shvatimo da smo ljubljena djeca Božja. Sa mnom je evo u studiju dragi gospodin Maroje Burum. Maroje, pa kako si? Super sam, hvala na pozivu. Lijepo je čuti tak gospodina. Ne obraćaju mi se često sa gospodin, još uvijek sam. A moram te nekako ga osloviti, pošto jesi prvi puta na Laudato ili nisi? Već si bio imao sam nekad, nešto malo sam bio. Kad si bio mlađi? Puno. Kad sam bio mlađi, da. Ne sjećam se, sam li tad bio gospodin. Možda sam još bio mladić. A sad si oženjen čovjek, pa onda kažemo oženjen si, jel da? Je, tako. Oženjen sam, u braku sam već 3 godine, imam dvoje male djece, 2 kćerkice. Evo, baš nam je lijepo. 2 kćeri imaš? Je. Jesi radosan? Kažu da su očevi uvijek radosni sa kćerkama. Pa meni je lijepo. Da. Meni je lijepo. Došla je, Ema Lucija je došla prva, a nakon nje je Judita i mala je razlika među njima, tako da se njih 2 dobro slažu zajedno. I meni je prekrasno s njima. Reci mi, se one već mole? Pa mole. Ova mala guguće. Guguće, znači u mjesecima. Možda, ona još u mjesecima. Možda je to njena neka molitva za koju mi ne razumijemo, ne znamo. Ali ova starija izmoli Oče naš, zdravo Mariju i slavo Otcu i zna pozdraviti Isusa i Gospu. A to su najljepši trenuci kad djeca počnu moliti. Mm-hmm. No, kao što znamo, profesor si hrvatskog jezika. Mm-hmm. Ali sad kao nešto ne radiš više u školi ili gdje si radio ili kako? Tako je. Završio sam Filozofski fakultet u Zagrebu. Radio sam u jednoj gimnaziji pa sam radio u jednoj osnovnoj katoličkoj školi i tamo mi je stvarno bilo prekrasno. Bilo je taj rad s djecom, rad sa mladima je prekrasan i to je baš jedan poziv kojeg onako moraš se dati cijeli u to. S tim da evo od siječnja ove godine više ne radim. Evo, ja sam prije nekih skoro 2 godine u osobnoj molitvi dobio neki poticaj, nešto da bi se moglo dogoditi da će me možda Bog pozvati da malo ozbiljnije se dam u služenje kroz molitvenu zajednicu. Pa smo onda moja žena i ja molili da ako to vrijeme ikad dođe da mi budemo spremni za to. I tako smo lijepo to molili, stavili sa strane i 2 godine kasnije to vrijeme došlo i moji zajednice su me pitali ciljano sa jednom vizijom i s jednim smislom. Bi li ja ostavio taj svoj svjetovni posao i posvetio se ovome za više posla i za manju plaću. Ja sam rekao može. Više posla. Ali ja vjerujem da će gospodin negdje nagraditi. Ma nemam ni malo sumnje, nemam, kažem. Evo, to je nešto što je bilo izmoljeno, za što nas je Bog pripremao, mene i moju obitelj. Tako da od siječnja ja zapravo sam 5. već zaposleni u našoj molitvenoj zajednici Božja pobjeda. A ti sada zapravo vodiš molitvenu zajednicu Božje pobjede. Evo, baš tu negdje oko tog vremena se dogodilo i da sam postao voditelj zajednice. Tako da su se dvije stvari poklopile. Jesu li to studenti ili su, kako je tip zajednice sada Božje pobjede? Kakav je sastav? Božja pobjeda je počela kao studentska zajednica. To je bilo njih nekoliko mladih koji su se okupljali u Sigetu, koji su bili na duhovnim obnovama, onamo pa su išli kod Frazvijezdana Linića u Tabor i onda su imali želju sami se okupljati i moliti. Odnosno, imali su želju moliti. Čitati Sveto pismo, moliti. Počeli su otkrivati Duha Svetoga i ono što mi zovemo krštenje u duhu i počeli su jednostavno više moliti zajedno. I iz tog jednog žara, iz te jedne želje za molitvom, više i više ljudi je dolazilo i to je na kraju preraslo tu jednu molitvenu zajednicu. S tim da je to bila molitvena zajednica mladih, studenata. 15 godina kasnije, još uvijek su mnogi tu i nisu više tako mladi. Još uvijek su mladi, ma je. Pa, mladi su u toj jednoj malo starijoj mladosti. Mladi duh je. Tako je. Međutim, nisu studenti više, evo, nisu više studenti. Tako da naša zajednica je baš u toj jednoj, mi to zovemo vrijeme tranzicije, iz onoga gdje su tvoje životne okolnosti bile takve da imaš jako puno vremena i možeš se davati posvuda, do toga da imaš obitelj, imaš djecu, imaš svoje poslove, a imaš i dalje žar da se daješ i da se posvećuješ negdje.
Tako da mi kažemo to jedno vrijeme tranzicije zajednice gdje zajednica odrasta i tek ćemo za 15-20 godina vidjeti kako će ta zajednica izgledati. Pa prepoznatljivi ste, mislim, ja mislim da zna cijela Hrvatska i šire i Bosna i Hercegovina, ali sigurno i šire Europe. Božja pobjeda je aktivna, možemo vidjeti na svim duhovnim sadržajima, koncertima, nema gdje niste. A tebe se sjećam, to je bilo prije više godina, kada ste počeli evangelizacijom Ultre. Kako si se ti za to spremao? Baš me to zanima, vjerujem i naše gledatelje. Ultra je znači jedan koncert svjetovnog tipa. Kako je bilo se organizirati, ući među te sve osobe koje zapravo znamo i sami kako su došli na koncert, to je koncert elektronske glazbe. Tako je, da. To je jedan koncert, svjetski poznati koncert koji se održava u nekoliko velikih gradova na svijetu i mislim, mladi tamo dolaze na zabavu. Kako ste vi došli na tu ideju da idete baš njih evangelizirati? Pa ideja je došla od jednog salezijanca koji je imao želju biti prisutan među njima, biti prisutan među tim mladima, jer to je baš i vrijeme gdje je Papa Franjo govorio da iziđemo i na periferije, između ostaloga i na egzistencijalne periferije prema siromašnjima, međutim i na neku vrstu društvenih periferija tamo gdje možda crkva ne bi lako došla. I evo, tu su salezijanci stvarno isto imaju tu jednu posebnu karizmu za mlade i on je stvarno imao tu jednu želju u srcu da budemo tamo prisutni među njima na neki način. I onda je on okupio nekoliko nas, jednu manju ekipu i rekao što možemo učiniti. Ajmo biti dolje među njima. U Split se slije po 40.000 mladih, 50.000 mladih, 100.000 mladih kroz tih nekoliko dana. I ono, prvenstveno smo htjeli susresti naše mlade Splićane koji su dolje, a onda i one koji dođu negdje izvana. I mislim, to je stvarno bilo onak posebno vrijeme. Ja sam bio u tome 3 godine. I puno sam se tu dao i iskustva su fantastična. Naša želja je stvarno bila da susretnemo mlade tamo gdje su oni, jer imamo dvije vrste rada s mladima. Jedan rad je s onima koji tebi dođu. Dođu ti na župni vjeronauk, dođu ti u crkvu, dođu k tebi u tvoje dvorište. A drugi rad je onaj s onima koji ti neće doći, kojima ti moraš ići. S kime je teže? Ovi koji su stalno prisutni ili... Pa čovječe, to je dobro pitanje. Da, svatko ima svoje, svatko traži svoje. Pa znamo da Isus ostavlja 99 i ide za onom jednom izgubljenom. I je. Onda je stavlja na ramena. Je. I cijelo je. Kaže nebo se raduje. Je. Mislim da je to zapravo naš nov... Mislim da je to jedna vrsta nove evangelizacije. Jer danas ne znam ko će nam doći u crkvu. Sigurno da moramo ići van. Pa kad je Papa Ivan Pavao II, sveti Papa Ivan Pavao II govorio o novoj evangelizaciji, on kad govori o novim metodama evangelizacije, između ostaloga on spominje i televiziju, i YouTube, i internet, i različite društvene mreže i tako, kao nove metode evangelizacije. Međutim, to su čak više sredstva, ali ono, njegov naglasak je bio da je nova metoda evangelizacije čovjek, onaj kršćanin koji će doći onamo gdje svećenik ne može doći. Ja na svom fakultetu gdje nema svećenika, ali sam ja kao kršćanin onamo. Ili negdje drugdje gdje svećenik neće doći, ali sam ja za to onamo. Evo, u tom smislu, to je to što vi govorite. Evo, to je znači, to nova, tijelo Kristovo. Tako je. Da ta nova evangelizacija bude takva da će i kršćani donositi ono svoje iskustvo da je Bog živ onamo gdje jedan svećenik neće moći doći ili kojemu možda netko neće doći iz bilo kojeg razloga. Ok, ali zato evo, možeš susresti nekog mladića, neku djevojku koji znaju da je Bog živ, koji su to iskusili u svom životu, koji će tebi nešto posvjedočiti. Tu je ljepota te nove metode, nove evangelizacije. Jel? Prvo je, on je spominjao 3 stvari. Spominjao je novi žar koji se događa iz osobne molitve, iz osobnog susreta sa živim Bogom. Onda tu novu metodu da takvi s tim žarom i preobraženi kroz molitvu dijelimo to s drugima. Evo, to je ovaj nešto što je mene osobno zapalilo kad sam čitao to novoj evangelizaciji. A reci mi, kada se to organizira, ja znam, ja sam sudjelovao jedne godine, ali sam ja bio u kapelici pred Presvetim. I zanimljivo je bilo da zapravo neke su s tog koncerta dovodili u kapelicu na blagoslov. Je, to je bilo. Ja sam ostao u šoku, nisam mogao vjerovati kako su uspjeli dovesti
upravo pred živoga Isusa da ih blagoslovi. Je, to je bilo jako zanimljivo, onako sjećam bilo se. Je dosta i svećenika uključeno. Je. Neki su bili na stadionu, neki su bili koji se ne vide, koji su molili. Je, to nije bio projekt koji je bio onako usko vezan uz jedan red ili uz jednu karizmu. Salezijanci su tu bili najviše uključeni od početka kao idejni začetnici, kao jedni od nositelja tog projekta. Međutim, jako puno svećenika se uključilo i što je zanimljivo, jako puno mladih bogoslova i mladih časnih sestara. To je bilo meni posebno zanimljivo. I s različitim karizmama, fratri, dominikanci, ovaj salezijanska mladež, ne znam, dehonijanska mladež, mladi iz karizmatskih zajednica i svi smo se okupili. Krvi Kristove. Evo ga. I na kraju smo, svi smo djelovali u tom jednome tijelu, a svako je donio ono što je on imao unutra. Reci mi, kako si ti došao do Božje pobjede prvi puta? Ili si ti bio, kako si ušao u, kako se dogodilo zapravo, je se dogodilo neko obraćenje u tvom životu ili što? Kako ste me odveli iz Splita, ste me malo dalje preko mora odveli, na Brač ste me odveli. A da? da, s tim pitanjem. Do Božje pobjede sam došao preko studentskog kampa koji se održavao na posterima. U posterima uvijek zaboravim kako je pravilno reći. Sad neko će me nazvati dolje i reći mi, Mario, još nisi naučio. Dolje je bio jedan studentski kamp koji je organizirao tadašnji kapelan, Don Damir Stojić, tadašnji studentski kapelan. Ja sam se dolje susreo sa Božjom pobjedom. Ja sam dolje doživio... Ja sam doživio da je Bog živ, da je Bog stvaran u svojoj 14. godini u Dubrovniku. Ja sam se tad krenuo i moliti, tad sam krenuo i onako dublje nekako živjeti sakramentalan život. Međutim, tek tamo negdje u 23. godini, kad sam došao na taj studentski kamp, se u meni, ja bih rekao, aktiviralo ono nešto što imam po svom krštenju i po svojoj krizmi. I doživio sam doživio sam tu jednu neposrednu Božju ljubav koja me potaknula na djelovanje, nešto što se u 14. godini nije toliko dogodilo, sad se dogodilo. Tako da ja uvijek volim istaknuti dva trenutka iz svog života u kojem me Bog snažno zahvatio. U 14. godini mi je pokazao da je živ kroz jedan duhovni seminar, a u 23. godini me aktivirao, ajmo reći. I nakon toga, nakon tih 7 dana na posterima, ja sam se vratio u Zagreb i ono, došao sam na Jarun i tražio sam te dečke i te djevojke gdje su i želim ih upoznati, želim provesti vrijeme s njima, imao sam puno pitanja, želio sam upoznati vjeru na taj jedan dublji način. I tako je sve krenulo. Tako je sve krenulo. I recimo, tvoje prvo djelovanje je li bila ultra ili je nešto prije toga? Ne? Ultra je došla kasnije. Kasnije. A što je prije kasnije. Toga bilo? Pa evo tu, nakon te 23. godine, počeo sam dolaziti na Jarun, evo družit se, baš kao što kažem, s tim mladima. I onda je nekoliko nas prijatelja poželjelo isto što su i ovi poželjeli prije 15 godina. Poželjeli smo se moliti više, okupljati i moliti. I onda smo se okupljali, evo, baš u mom stanu. Zar je to moguće da mladi čovjek ima potrebu za molitvom? Kako ne? Pa to je. Zato što je Bog živ. Mislim, to zvuči jako jednostavno, ali je to duboka istina. Bog je živ. Obično danas mladi traže neke druge izazove. Recimo, kada se krizmaju, vidimo do krizme da nekako još sudjeluju, a nakon krizme srednja škola... Kao da pobjegnu od Boga. Da. Pa zato pitam. Da. Jer... Ne znam zašto je to što, tako. Što recimo mi kao svećenici možemo tu, što bi nam ti savjetovao da mlade zapravo zadržimo u stvari u crkvi? Da je dobio tu želju koju si ti dobio. Pa ima jedna stvar. Sad kad me već pitate... ja bih rekao sljedeće, kad se dogodi da u župi imaju neki mladi koji su zapaljeni, okay, oni jako, jako traže da ih svećenik pogura, podrži, da ih dovede, da ih okupi, da im da neki prostor, da se druže, da se mole, da budu prijatelji. Ono što je nas jako izgrađivalo je to što je evo, naš duhovnik, Don Damir, je bio s nama često, bio s nama puno. Podupirao nas je u stvarima koje su nam trebale. Pogurao nas je, davao nam je slobodu da istražujemo, da djelujemo. Uključivao nas je u svoj pastoral i mi smo nekako rasli uz njega. I što se onda dogodi? Dogodi se jedna kritična masa mladih koji su zapaljeni, njih 5, 6, 7, 10, koji imaju 19, 20 godina,
koji su se već zapalili i koji su ostali, koji su unutra, koji sad mogu dovoditi druge mlade da djeluju. Sad ću ja reći nešto što smo mi isto primijetili da se ponekad događa. Ponekad kao da malo postoji neka zadrška u to da se mlade uvede dublje u pastoral. Da im se da da rade. Na primjer, dovoljno je vidjeti neke župe koje nemaju neki razvijen sustav rada. Salezijanci imaju jako velik sustav rada s mladima. Dovoljno je vidjeti neke župe gdje nema nekog sustava, ali dvoje, troje mladih se uključuju u rad s krizmanicima. I odjednom hrpa krizmanika želi doći. Jer slušaju nekoga koji ima 24 godine, koji im je blizak iskustvo. Da. I oni ga žele čuti, jer baš zato što im je blizak. To se meni događalo kad sam bio u školi. Ja sam bio sam najmlađi, jedan od najmlađih učitelja u školi. Djeca su voljela razgovarati sa mnom, pogotovo srednjoškolci. Jako mi je bilo stalo do toga da mi ostvarimo takav jedan kontakt. I onda, ja bih ohrabrio one koji imaju takve mlade koji gore za nečim, da ih malo poguraju, da ih malo uvedu dublje, da provode vrijeme s njima, da se mole zajedno s njima i da vide što je ono što je njima važno. Možda će mladi teško moći ući u neku duboku pobožnost. Ali možda će zato uživati u sat vremena slavljenja i spontane molitve. Ok, pogurajmo ih malo u tome. Nek otkrivaju, nek čitaju. Pa onda, ako imamo rad sa krizmanicima, dovedite ih da svjedoče. Jer svjedočenjem, osim što ti izgrađuješ drugoga, dobivaš milost da Bog tebe izgrađuje, da se tvoje srce opet zapali dok svjedočiš drugima. Pa kad imaš mladog od 20 godina, daj mu da svjedoči krizmanicima, na primjer. Pa onda da se njegovo srce još više zapaljuje. I na takav način da ulaze u taj jedan pastoral, da pomažu na kraju krajeva, da pomažu svojim svećenicima. I ono što smo mi još primijetili jest, ponekad se dogodi da, ne znam koja je prava riječ za to, kao da svako djelovanje mladih mora biti dok se oni ožene i onda idu dalje. To se isto dogodi. A oženim se više odjednom nemaš vremena. Okay, tu je jedan izazov svećenicima, kako da njih onda zadrže da, dok su oženjeni, služe i dalje njima. Jer dok on dođe do 26-27 godina, on je već zreo, a i dalje možda ima taj žar da služi. I sad više nemaš nekog koji je nezreo, a želi služiti, nego imaš nekoga koji je zreo i želi služiti. I to je čudo. To je čudo za jednu župu. Tako da, evo, malo možda dugo govorim o tome, ali dati priliku i dati slobodu i bdjeti kao jedan pastir, to je nešto što smo mi doživjeli na svojoj koži. Evo, to je recimo nešto što bih mogao reći. Ne, ovo je jako, jako, jako važno i zapravo smo mi svi odgovorni, i svećenice isto tako i vjernici su odgovorni zapravo ono što smo primili, a to krštenje. Jer često puta kad mi krstimo svećenici, onda pitamo roditelje, jeste vi svjesni što želite i što tražite za svoje dijete? I više puta se pita jesu svjesni o svojoj odgovornosti. Međutim, vidimo na terenu da zapravo važno im je sve drugo nešto osim ono što je zapravo bit, jel? Sakramenta. I mislim da smo postali smo malo onako neodgovorni prema sakramentima koje smo primili. Ne znam kako, ali što se... Ja sam primijetio, recimo, ako ja kao svećenik govorim ispit savjesti, ko će mene čuti? Čuće me oni koji su već, recimo, u duhu, koji su u molitvi, oni će me jako dobro čuti. Mm. Ali ovi koji nisu, oni me ništa ne čuju. Mm. E sada, šta sam onda napravio? Onda sam rekao, neki ispit savjesti radi neke njihove dobi. To je ono što bi zapravo bilo najbolje. Kadim se da ih više, da će ih više čuti. Da, više će čuti. I recimo, mi svećenici kad govorimo o ispit savjesti, kao da onda ispovjednu tajnu razotkrivamo. To tako može ispast. I zato je možda nekada bolje da laici zapravo nekada govore o svom iskustvu, recimo, ili ne znam, o ispitu savjesti. Tako da. To je jako teško zato što ja znam da su svećenici danas jako opterećeni. Imaju toliko posla, imaju toliko administrativnog posla, imaju toliko svega nečega što moraju raditi, a s druge strane to traži i jedno predanje. Moraš se davati njima. I sad, ja znam da to nije lako, ali onako to uspije će sigurno dobiti i blagoslov zbog toga. Će dobiti mlade kojima će dati prostora da oni izrastu uz njega.
Ima još jedna stvar mi je pala na pamet koju smo mi primili iz našega iskustva, a to je da ne zaboravimo da je evanđelje radosna vijest. Radosna vijest. A jako puno mladih, uključujući i mene, se susretne s time što ne smiješ raditi u crkvi. I onda ti se navješta radosna vijest koja ti kaže ne smiješ ovo, ne smiješ ovo, ne smiješ ovo. A ti imaš 18 godina. Ja želim ovo, ja želim zapaliti cigaretu, ja želim popiti pivo, ja želim, mislim, to je nešto što 18-godišnjak bi htio. A crkva ti kaže ne smiješ, ne smiješ, ne smiješ. Ali radosna vijest kaže, ima nešto prekrasno. Ima jedan, kako kaže Don Damir, ima jedan veliki da iza svega ovog malog ne. I onda kad mi krenemo od ovoga ne, malo odbiješ ga odmah, znaš. A kad kreneš od ovoga da, onda ga zapališ. Zašto je studentski vjeronauk tako zapalio mlade? Zato što je ušao u temu teologije tijela sa jednim ogromnim da. On je rekao, ljudi, ovo je Bog zamislio za vas. A onda to podrazumijeva da moraš negdje reći ne. Ali zato što je ovo ono što je Bog zamislio za vas. To su bile krcate dvorane, čovječe. To su, sjedilo se po podu, nisi imao mjesta gdje ćeš sjediti. Toliko generacija je izraslo baš na teologiji tijela, jer je to bio jedan dio radosne vijesti. Znaš, kad ja se sjećam kad sam imao 15 godina i onda mi kažu ne smiješ jesti meso petkom. Meni je to tužna vijest. Meni je to tužna vijest. Ne smijem jesti meso petkom. Znaš, nije mi to radosno. Ali onaj veliki da je ono što Isus došao na svijet nama dati. Tu radosnu vijest. Kad upoznaš osobu, a taj da je osoba, to je osoba Isusa Krista. I onda onaj ko doživi da je Bog živ, onda ovaj svaki ne ima smisla. Ne da ima smisla, nego sjedne na svoje mjesto. Pozitivno na kraju. Tako je, tako je. Jer sjedne na svoje mjesto, jer se dogodi ona dubinska preobrazba. To se meni dogodilo na tim postirama sa susretom s Božjom pobjedom. Ja sam tamo doživio da Bog čuje mene osobno i da sam ja njemu osobno važan. Ja sam po karizmi jedne djevojke koja se molila za mene, ja sam doživio da je Bog osobno mene voli i da mi govori ja sam čuo tvoju molitvu u tvojoj spavaćoj sobi. I nakon toga, svaki ovaj ne mi nije bio uopće, znači nisam se osvrtao za njim. Da, da. Jer sam imao sam živoga Isusa ispred sebe. Pa, ali ja često kažem kada gledamo tih 10 zapovjedi Božje koje je Bog dao, mislim to je samo 10, ali on njih nije dao da bi se mi uništili, nego da bi bili spašeni, da bi živjeli, da bi nam bilo dobro sve. Mislim, to je isto kad ja sad o mobitelu govorio sve negativno, koliko zrači, koliko šteti, koliko... Mislim, nemojte ga koristiti. Razumiješ, ali on ima svoju svrhu i korist, razumiješ? Da. Tako da... Nosiš ga u džepu svaki dan, a netko ti svaki dan govori, on ne valja, nemoj ga koristiti, nije dobar, znaš, a u džepu ti je svaki dan. Da. Ali, recimo, kako se koristiti mobitelom, kako se koristiti nekim proizvodima, bilo čime, znači, to ćemo sve poslušati, ali ono što nam za život Bog daje, kao da nam je to... problem. Kao da je problem nešto živjeti od tih 10. I onda nije mi jasno kako ljudi misle da je samo jedna Božja zapovjed koju trebaju živjeti, a ostale ne. I tako evo. Ali dobro. Zato bi ja rekao, tražite najprije kraljevstvo Božje. I sve će vam se nadati. I sve će vam se nadodati. I ono, moje iskustvo je bilo tako da sam se ja jako borio protiv grijeha. Ne smijem ovo, ne smijem ono, ispovjed svaki drugi dan, ispovjed, molitva, ja sam molio krunice puno, jednostavno borio sam se jako i to je dobro. I mnogi su u tome i to je dobro, ali ima nešto bolje. To bolje, fokusiraj se na osobu Isusa Krista. Čitaj Sveto pismo, traži odnos s Bogom. Reci Bogu, Bože, ja znam da sam grešan, ja to ne želim, ali ja želim tebe više, ja želim tebe upoznati više. Ja znam da ovo ne smijem raditi i ne mogu si pomoći, ali ja želim tebe više. Kao što Pavao kaže kad je molio 3 puta Boga da ga oslobodi trna iz svog tijela. Ne mogu, oslobodi me Bože, ali to nije fokus mog života. Ja ne želim provesti život boreći se protiv grijeha. Mislim, kakav je to život? Da. Idemo provesti život boreći se protiv grijeha. Bez veze. Ali idemo provesti život zajedno s Isusom. Vjerujući da je on oprostio moj grijeh i da me on opravdava. I ako ja padnem u grijeh, idemo, imam toliko svećenika, Bogu hvala na tom, idem se ispovjediti. Sigurno, garantirano mi Bog oprašta grijeh u svetoj ispovjedi po sakramentu. I idemo dalje, čovječ, samo idemo dalje. Znači, tražimo najprije kraljevstvo nebesko. Evo, to sam ja doživio isto u svom životu. Evo. Reci mi, kako onda slijedi nakon toga? Došao si u Zagreb, pa si ušao u molitvenu zajednicu. Jesi li imao nekakve uloge u njoj, osim ovo ultre? Što si još, gdje si upoznao svoju suprugu?
Pa evo, prvo kad sam se vratio, ono što sam bio rekao još malo prije, mi smo se prvo krenuli okupljati u našu jednu kućnu molitvenu grupu, mm-hmm. nas 12-ak, i krenuli smo moliti svaki petak navečer. Mi bi se družili i onda bismo izmolili bismo krunicu, nekad bismo čitali Sveto pismo, otkrivali smo polako karizme i nekako smo rasli u tome zajedno i molili smo se zajedno. I tamo je i moja supruga došla isto, mi smo bili u toj istoj grupi zajedno. Tako da mi smo se znali 5 godina prije nego što smo se i prohodali i oženili. A onda nekad nakon godinu dana sam postao i član zajednice Božja pobjeda je. I evo, ta zajednica ima tu jednu svoju strukturu i ja sam unutar te strukture, ta struktura je dana za funkcioniranje, nekakav unutarnji red zajednice i da se predaš negdje u služenje. Jer u životu zajednici obuhvaća nekoliko stvari. Jedan vid života u zajednici je da radiš na osobnom posvećenju, znači da se učiš više moliti, čitati Sveto pismo, da ti neko pomogne, da prolaziš kroz to. A drugi vid je da služiš. Da služiš u skladu sa svojim životnim okolnostima i u skladu sa, ajmo reći, razinom poziva u tom trenutku, u tvom životu koji ti Bog daje. Jel? Tako da svi u zajednici više manje, osim što pokušavamo rasti u tim nekakvim krepostima i pokušavamo moliti i okupljati se u to zajedništvo, pokušavamo i služiti. I zato ta nekakva struktura. Pa sam ja tu bio u nekakvim timovima, službama i kako smo to već nazivali. Je. Dobro. Mislio sam baš spomenuti te kućne molitve. Zapravo što se s njima dogodilo da kad su prestali biti studenti, a pa to je, mislim... Onda ste prešli na kućne molitve. Da, to je baš zanimljiva priča. To je bilo jako puno mladih koji su željeli i to što mi imamo. I umjesto da svi postanu zajednica Božja pobjeda, pa da Božja pobjeda ima 500 članova, mi smo njima rekli, okej, uzmite, napravite ovo što smo mi napravili. Okupite se sa svojim prijateljima i jednom tjedno kod nekoga negdje i molite se zajedno. Tako da, i to je bila kućna molitvena grupa. Evo, i tako smo... Tako se razvilo, čini mi se, 14-15 kućnih molitvenih grupa, od kojih svaka ima oko 10 do 15 članova. Mislim, to je ogromna brojka mladih koji su dolazili na naše susrete i koji su poželjeli sami se mimo naših susreta još nekad nalaziti na večer i zajedno moliti. Neke od tih kućnih molitvenih grupa su trajale 3-4 godine. Prošle su taj jedan hod, naučile se puno toga, sklopila se prijateljstva, neki brakovi, kao što je evo moj brak isto tako nastao iz takve jedne grupe, i završile su, kao što je naša kućna molitvena završila nakon nekih 3,5 godine. A neke druge su nastavile žive dalje, razvijati se. Evo, danas imamo jednu od možda najzrelijih tih kućnih molitvenih grupa koje već zovemo, mi je već zovemo zajednica, kućna molitvena zajednica. Jer stvarno su ušli u onu jednu dubinu i još malo i više ćemo ih prestati smatrati svojima u užem smislu kao kućna molitvena zajednica Božje pobjede, nego ih polako usmjeravamo da ako osjećaju taj poziv, da malo otkrivaju što znači i struktura obnove u Duhu Svetome i da sami postanu zajednica obnove u Duhu Svetome. Tako da to je stvarno isto jedan fantastičan zahvat Duha Svetoga. Da se dižu nove zajednice. Iz razgovora, recimo, bračnih parova, mnogi svjedoče o tome, pa ću i tebe pitati, je li to istina, je li moguće, da kad se, recimo, sa djevojkom, dok si mladić, dok se molite, da vas molitva još više povezuje, da osobe, kada se zajedno mole, da se još više vole. To je istina. Da, to je... Da li mi razumiješ? Razumijem. Znači ti, žena i ti, kad se više molite, razumijem. Da se više razumijete, da više... Apsolutno, htio sam se našaliti jer ste vi svećenik pa mene pitate, onda jer sam ja u braku. Je, kako ne, a to je zato što je molitva intimna. Molitva je intimna. I ti gledaš... I odnos. To je odnos sa živim Bogom. Ti gledaš Isusa kako se skrivao u molitvi. Imali su zajedničke trenutke molitve, a bila je osobna molitva. Isus se skrivao i tražio odnos sa svojim ocem. I to svi mi moramo imati, ja i moja žena, baš pokušavamo ući u dubinu te molitve. Svako od nas da ima, ajmo reći, osoban odnos s Bogom, osobnu molitvu, a onda i da dođemo zajedno kao muž i žena pred Boga i molimo. I to isto jedna, to je nešto čemu se mi učimo. Tek smo 3 godine u braku, a pokušavamo rasti u tome. Molitva sigurno se nas povezuje zato što je duboko intimna. Jer ako ja i moja žena molimo zajedno, mi pred Bogom iznosimo tajne svog srca. I ti ne možeš, ti se ogoliš. Ti ne možeš reći Bogu sve što... Mislim, ti možeš prešutjeti nešto u molitvi, ali onda neki način fejkaš, jel? Jer Bog zna što je u tvom srcu.
A onda ako se ti ogoliš i izneseš pred Boga ono što je u tvom srcu, onda ja to čujem što je moja žena molila i ona čuje što sam ja molio. I to je, ko u braku dođe do toga, to strašno uvodi u tu jednu dubinu odnosa i jedni s drugim i s Bogom. To je stvarno nešto prekrasno. I toliko se naš život promijenio i moje muževstvo i njena ženstvenost i naše roditeljstvo kroz molitvu. Mislim da mi o tome premalo govorimo, što kažeš. Pa mislim, zato što naglasak molitva kaže ono molite dok vam to ne postane radost. Ja mislim da kroz molitvene zajednice je to jedno iskustvo da mladima postaje radost molitva. To je isto koliko zanimljivih tema ima i sad mi letimo kroz njih, onak letimo kroz njih, a mogao bi ostati samo u jednoj cijelo vrijeme. Mislim, molitva je razgovor s Bogom. Da. I mi po našem krštenju, po krštenju smo primili pomazanje da možemo ući u odnos s Bogom kao sin i kao kći pred svog oca i možemo donijeti pred njega sve što imamo i po našem po udjelu u Kristovoj proročkoj službi, što mi postajemo proroci po krštenju, cijela tema za sebe u koju uopće nećemo ulaziti, mi smo dizajnirani da čujemo Božji glas i da nam Bog odgovori i da ga mi čujemo na način na koji će Bog nama progovoriti. I u tom trenutku molitva prestaje biti nabrajanje nečega, molitva prestaje biti recitiranje, nego molitva postaje odnos. A kakav je odnos meni i moje žene u braku? Ponekad mi jedemo i razgovaramo. Ponekad mi sjedimo i ozbiljno razgovaramo jer nam je nešto jako važno. Ponekad ležimo na kauču, zagrlimo djecu i pričamo što nam se dogodilo taj dan. Ponekad šutimo i lijepo nam je. Okay, zašto bi odnos s Bogom bio drugačiji? Okay, idemo ući i biti s Bogom. I onda molitva postaje odnos s Bogom. To je stvarno ono, to je prelijep poziv. I svako ko je to pokušao i ko je rekao svaki dan ću ući u svoju sobu pola sata, 45 minuta i biti s Bogom, pa ću jedan dan moliti kronicu, jedan dan ću čitati Sveto pismo, jedan dan ću razmatrati, jedan dan ću šutjeti, jedan dan ću slaviti, jedan dan ću svirati, jedan dan ću plesati. Svako ko je to napravio svjedoči takve plodove, takve milosti i vrlo brzo. I što je najbolje, vrlo brzo otkrije kako čuti Boži glas. Vrlo brzo otkrije i to. I onda doživi Božje otkrivenje za sebe, za svoj život. I onda mu stvari u njegovom životu dobivaju novi smisao. I onda prestaje biti ovisan onima koji to imaju, jer on sam ima udio u tome i kreće u svoj odnos s Bogom. Zapravo, nekako sam, kada sam razmišljao o tebi da te pozovem u emisiju, onda sam inspiriran bio ovom vašem zadnjom duhovnom obnovom koju ste imali kao Božja pobjeda u... Bili smo u Puli, u Osijeku i u Solinu. Solinu, mislim na Solinu. I tada sam nekako mi kroz misao prolazila i Bože pobjeda, ja sam se molio i baš sam jedan imao razgovor i onda mi je jedna osoba rekla da je to bilo čudo u Solinu. Evo, baš, kako to organizirate sada duhovne obnove baš Bože pobjeda? Pa osjetili smo jedan poticaj da idemo, da nas Bog negdje šalje i da Bog nešto želi donijeti preko nas. I mi obično primamo pozive od župnika ili od nekih laika gdje da dođemo, ali dugo smo to nešto osjećali i sad je došlo vrijeme za to da donesemo drugima ono što nam je Bog stavio na srce. I onda smo mi... To je to dobro. Da. I onda smo mi zvali župnike i onda smo mi pitali možemo li mi doći kod vas. To je skroz jedan novi pristup. I smo pitali možemo li mi doći kod vas. I svaka čast tim dragim župnicima koji su nas ugostili, bilo nam je jako lijepo kod njih. I ono što smo mi željeli donijeti je ono što mi otkrivamo u našim životima, a to je nanovo otkriti naš identitet djeteta Božjega iz kojeg proizlazi i naša molitva u kojoj mi više ne dolazimo moljakat Boga da nam nešto ispuni, nego dolazimo u odnos kao sin i kao kći sa svojim ocem i biti s njim. I evo, mi smo to doživjeli, mi to želimo donositi drugima. I zato su te duhovne obnove najviše usmjerene baš to, na buđenje nove svijesti identiteta djeteta Božjega, što odmah znači i da imamo roditelje, da imamo oca i da je Bog otac, kako nam ga je Isus objavio u Svetom pismu, da je Bog naš otac. I što to znači da je Bog otac? I što to znači da smo mi dijete njegovo? I što to znači da mi možemo ući u svakodnevni odnos s njim kroz molitvu? Recimo, danas mi imamo, kad svećenik dođe na Svetu misu i kad pogleda ta narod Boži, onda vidi puno depresije, straha, tuge, žalosti.
vjernici su upali u jednu mlakost, nema one živosti, jel da? I zapravo mislim da je to problem da nisu svjesni tko su i što su. Mi smo puno i sjećam se prvi sat vjeronauka u srednjoj školi je zapravo s čime počinjemo, od kud si, kamo ideš i od kud dolaziš i kamo ideš. Da, da, da. Kako čovjeku pomoći da shvati danas da je ljubljeno dijete Bože s obzirom na situacije, bolesti, tragedije, bla bla bla, čega sve ima danas, kako mu pomoć, recimo, da shvati da je ljubljeno dijete Bože? Da. Što ti kažeš, Maro? Pa, prvo kažem da to nije uopće lagano pitanje. Kad bi znao taj odgovor, odmah bi pisao pap, rekao, dragi sveti oče, napravite ovako. Znaš, nekome kažeš ti si ljubljeno dijete Bože, a on je u raspadu sistema. Pa, mislim, evo, nekoliko stvari mi odmah prolazi iz ovih naših iskustava, kroz um i kroz srce. Prvo, mi smo svi to čuli stotinu, ma tisuće puta. Ti si dijete Božje. Koliko puta smo mi to čuli, ti si dijete Božje. Prvo, u Božjoj providnosti mora se dogoditi jedan trenutak, onaj kairos. Jedan trenutak se mora dogoditi gdje će Bog tebi progovoriti i u tom trenutku to znanje koje smo svi čuli, ja sam dijete Božje, da, znam ja to, pola ljudi to ne zna, iako misli da zna. I onda Bog učini da to dođe ovdje i da, pa ja sam dijete Božje. I kako se sve promijeni, ono, spoznaja, ja sam dijete, otkrivenje koje je došlo od Boga, ja sam dijete Božje. To je ono kad ti neko kaže stotinu puta Bog te ljubi. Pa znam, čuo sam 100 puta Bog me ljubi. A onda doživiš, Bog me ljubi. I odjednom te riječ koju si čuo stotinama tisuća puta, odjednom zažive u tvom srcu. Okay. Onaj koji navješta mora to donositi, a onda je na Bogu da Bog da taj trenutak kad će se to dogoditi i kako će se to dogoditi. Znači, puno toga ovisi o tom trenutku u kojem Bog kaže ok, sad ću te naći tamo gdje jesi i sad ću ti dati tu spoznaju da si ti dijete Božje. S druge strane, to kažem, ponavljam, mi to moramo navještati, mi ne smijemo ne govoriti o tome, mi to moramo dublje promisliti i onda svoje iskustvo donositi. Jedan od načina donošenja tog iskustva je i baš, ja mislim da je to, da je danas i pravo vrijeme za to, je i kroz tu karizmatsku obnovu koja donosi to jedno iskustvo živoga Boga, to su, koja nije jedan pokret, nego je struja milosti koja prožima sve strukture unutar crkve i koja se izljeva i izvan institucionalne crkve i koja donosi iskustvo živoga Boga i gdje Duh Sveti tako snažan da ljudi koji se otvore često dožive upravo to, dožive jednu tu spoznaju, ja jesam dijete Božje. Evo, znači imamo i katehizaciju, ali imamo i svjedočanstvo, imamo i taj navještaj i na kraju rekao bih poziv, to nikad ne treba prestati govoriti o tome, poziv da svaki čovjek uđe u osobnu molitvu i u osobnoj molitvi kaže Bože objavi mi što znači da si ti moj otac. Osim toga, mi svi imamo svoje neke slike svojih očeva i kakav je to Bog otac. Mislim, mi zamišljamo Boga kao starca sa sjedom bradom. Mislim, Bog ne izgleda kao starac sa sjedom bradom. Jel? Ja osobno, kad razmišljam o Bogu, ocu, Bogu koji je otac, ja ga zamišljam kao mladića jer on je vječni život. On je vječni život i onda je meni više slika mladića nego slika starca s bijelom bradom. Pa to možemo vidjeti kad je Isus uskrsnuo da ga Marija Magdalena nije mogla prepoznati. Je bio preobražen. Savršen, koji je da, Apolon. Da. To preobrazba se dogodila. I onda tako, i sad mi moramo, evo upravo to, mi moramo sačitati Sveto pismo i ulaziti u osobnu molitvu i moliti nad onim što nam Bog govori o Otcu. Što on je nama Isus objavio o Otcu, a ne ono što mi mislimo da je kakav je Otac. Da. Otac je starac sa radom ili otac je strog. Otac me mora odgojiti strogo. Zašto bi odgoj bio strog? Nekad moraš biti strog, ali moraš biti strog tako da budeš u ljubavi strog. Ja se jako učim biti otac. Ja imam dvoje male djece, ja se učim biti otac. Ali ja nisam slika... Ali učiš iz Svetog pisma. Jer ja nisam slika Boga Oca, nego ja želim postati toliko kristolik da jednog dana budem slika nebeskog Oca, ali još nisam tamo. Ali Isus je taj koji nam je objavio. Isus kaže Filipu na posljednjoj večeri, kad ga je Filip pitao, objavi nam Oca, on kaže, zar me ne prepoznaješ? Tko je vidio mene, vidio je i Oca. I zato je toliko ključno čitati evanđelje, čitati Sveto pismo, postajati kristolik. Nama crkva to piše u katekizmu, govori da smo mi mali Kristi. Ima jedan dio, čak kaže mali bogovi. Isto je vrlo, vrlo onak zanimljivo. Mislim, katekizam je jako debela knjiga. I
uzmeš Bibliju kao debelu knjigu, uzmeš katekiza kao debelu knjigu i može samo to čita cijeli život. Ali je toliko mudrosti unutra, toliko je unutra iskustva koje je izrečeno tim jednim svojim jezikom kojeg moramo dešifrirati, ući u taj jezik, da bismo otkrili ono što nam Sveto pismo govori, a to je Isus je objavio kakav je Otac. Ja mogu ili na temelju svog iskustva vjerovati da je Bog onakav kakav ja vjerujem, ili suobličava sebe i svoju volju s onim što sam pročitao u Evanđelju kakav je Otac. A Otac je milosrdan. Otac te čeka, koliko god ti grešan, Otac čeka da ti dođeš k njemu. I tako dalje. Evo, isto bogata tema, čeče bogata. Poštovani gledatelji, gledateljice Laudato televizije, znate da u našu emisiju se možete uključiti uživo, pa možete nas nazvati na broj 01-788-595 i možete postaviti svoje pitanje nakon glazbenog broja. Ljubav s neba sišla je, da od smrti spasi me, tebi ja zauvijek pripadam. Gdje god život vodi me, duša moja traži te, tebi ja, Gospode, pripadam. Ljubav s neba sišla je, da od smrti spasi me, tebi ja zauvijek pripadam. Gdje god život vodi me, duša moja traži te, tebi ja, Gospode, pripadam. Ljubav s neba sišla je, da od smrti spasi me, tebi ja zauvijek pripadam. Gdje god život vodi me, duša moja traži te, tebi ja, Gospode, pripadam. Ljubav s neba sišla je, spasi me, tebi ja zauvijek pripadam. Gdje god život vodi me, duša moja traži te, tebi ja, Gospode, pripadam. Sebe podsjećam da vjeran si Bog, i da je Sin tvoj dao život za moj. Ljubav s neba sišla je, da od smrti spasi me, tebi ja zauvijek pripadam. Gdje god život vodi me, duša moja traži te, tebi ja, Gospode, pripadam. Zapali vatru u meni, neka srce gori ljubavi. Želim više tebe, ja želim više tebe. Zapali vatru u meni, neka srce gori ljubavi. Želim više tebe, ja želim više tebe. Zapali vatru u meni, neka srce gori od ljubavi. Želim više tebe, ja želim više tebe. Zapali vatru u meni, neka srce gori od ljubavi. Želim više tebe,
Paljenici Marija, ako ste se sada možda uključili u emisiji ste Totus Tuus i možete nas dobiti, nazvati, postaviti svoje pitanje. Moj gost je Maroje Burum, voditelj molitvene zajednice Božja pobjeda, profesor hrvatskog. Dosta smo čuli o tebi, jedno lijepo iskustvo, ali jako važno zapravo taj rad s mladima. Znamo da Salezijanci puno rade s mladima, ali konkretno recimo Božja pobjeda, je li ima neki rad baš s mladima? Pa, evo ono što sam govorio ranije, evo, nama su tu sada... mislimo na ono od 15 do tinejdžerima, bolje rečeno. Pa, kao što sam malo prije rekao, nama su, mi Salezijanci imamo jedan jako lijep bratski odnos. Mi se stvarno tu smatramo, ona, i zovemo se braćom međusobno. I puno mladih bogoslova i mladih svećenika Salezijanaca je nas upoznalo dok su još bili bogoslovi na postirama i mi smo se povezali. Tako da imamo jedan jako lijepi odnos. I Salezijanski provincijal, naš dragi Don Tiho, mislim, mi smo proveli ljeta zajedno i družili se. I tako da svi se znamo jako dobro i oni evo, nama jako vjeruju i uključuju nas u svoj pastoral. Tako da, što se tiče studenata, mi smo jako uključeni baš u te postire, taj studentski kamp. A što se tiče ovih mladih tinejdžera... Sad ćemo tu stani pa ćemo nastaviti. Imamo nekoga na liniji, tko je s nama? Hvala si, Marija. Uvijek je hvaljen. Otkud nas zovete? Članica jedne molitvene zajednice karizmatske. Otkud nas zovete? Iz Zagreba. Dobro, recite. Nekako mi se čini da ni svećenici i mnogi drugi baš ne misle lijepo o nama. Mm-hmm. A tamo sam sve naučila, upoznala živog Boga. Sve tamo. Pa zar vam je sad važno ko šta misli o nama? Pa ako je to svećenik, onda mi je stalo. Dobro, pali. Jer svećenici mnogi ne vjeruju ni u Međugorje, ni u... Dobro, dobro. ...i karizmatski pokret, zapravo o nama baš ne misle lijepo. Pa mi je jako žao. Sve što znam, naučila sam tamo i Sveto pismo i živog Boga upoznala i mnoge lijepe stvari doživjela s gospodinom. Upozorava me čak. Imate li još neko pitanje za nas ili je to to? Aha, samo svjedočenje, jel? Ok. Hvala vam onda lijepo, pa ćemo evo, pomoći vam u ovom vašem pitanju, odnosno svjedočanstvu. Zapravo, mnogi koji ne poznaju zapravo tu obnovu Duhu Svetom ni karizme, imaju jedan krivi. To je ono isto kao ne poznajemo Oca i onda imamo krivu, iskrivljenu sliku o Ocu. Mislim, što je to utjecalo da karizmatski pokret zapravo ima dosta i svećenika koji ne podržavaju, ne? Pa, znate što, ima tu puno nekakvih faktora, ali možemo se dotaknuti nekih od njih. Karizmatsko iskustvo samo po sebi je specifično i ono je za svakoga, ali je specifično, izgleda na jedan specifičan način. I netko tko sluša nekoga tko je s takvim žarom govori o tom iskustvu može na trenutak malo i ustuknuti jer mu je to malo nepoznato i ne zna što bi s tim. I onako, zamislite da živite cijeli život na jedan način i onda odjednom otkrijete da postoji još nešto drugo što je neko drugi doživio, tolikim žarom vam govori o tome i vi malo ustuknete prema tome. Ja mogu razumjeti to nešto. Dakle, jedno nepoznavanje možda neka kriva slika o tome kako izgleda karizmatska obnova. Ili možda se dogodi sablazan ili nešto. Može se dogoditi i to, makar... Stvarno, mislim, ako živimo duboko kao kršćani, onda i ta sablazan, mislim, ne bismo se smjeli sablažnjavati. Nema toga na ovom svijetu što se može dogoditi da bi nas trebalo sablazniti. Ja sam doživio da mnogi ismijavaju karizmatske. Da, razumijem. Da. Ali hoću reći, ono, Krist se nije sablažnjavao ni jednog grešnika. Zašto bi se neko sablazio nekoga? To je opet stvar nas kao kršćana, kako ćemo mi gledati na neke stvari. S druge strane, ima jako puno nezrelih karizmatika. Mislim, što znači riječ karizmatik? Mislim, to je bezvezna riječ. Isto, to je jedna ladica. Ja sam karizmatik kao da neko drugi nije. Po svom krštenju i po svojoj krizmi, svi smo karizmatici. Pa, samo se mora dogoditi ta jedna svijest i to jedno probuđenje. Mi to zovemo krštenje u duhu, da se to probudi u nama. Kad bi barem cijela crkva... Odledi. Kad bi barem cijela crkva doživjela novu pedesetnicu, rekao je, Papa Franjo govorio da trebamo iznova novu pedesetnicu u crkvi. Maro, imamo nekoga na liniji. Opet. Oprosti, morate. Nismo stigli se nije. Ali zapadio sam ja gdje smo stali. Ovoga, ko je s nama? Hvaljen Isus Marija. Hvaljen Isus Marija. Poštovanje, zovem se David. Otkud nas zovete? Slušam, gledam vas.
iz Njemačke, iz Poinga. A, ja, oprostite što ste ovako čekali, bilo mi je neugodno prekinut ga. Nema problema. Imate li pitanje neko za nas? Nema baš pitanja, no imam samo jedan kratki blic osvrt, prvo vas veličasni da pozdravim. Jer, mislim, prošle godine smo zajedno bili u hotelu u Međugorju, zajedno smo ručali, to je jedna mala zajednica iz Poinga u Njemačkoj. I vas prvo pozdravljam, vjerojatno se sjećate, David i ekipe, kad smo znali slaviti na terasi s pjesmi i priču. A drugo je, želim pozdraviti vašeg mladog gosta iz Božje pobjede, zaista, evo, sad sam bukvalno došao sa posla u ovoj našoj Njemačkoj i zaista ovakve emisije, barem meni osobno i našoj zajednici i ovakvi gosti i ovakve zajednice pune sve nas i u tuđini sve Duhom Svetim, daju nam isto i nadu naravno, a i putokaz kako da mi sa svojom jednom malom zajednicom možemo dalje rast i funkcionirat. I zaista Bogu hvala na vama i htio sam još reći na kraju, ako imate broj Minhenske župe, uvijek nazovite i mi ću vas rado dočekati. E, hvala vam lijepo, baš sam to mislio reći, Maroje, nazovi Minhen. Evo, samo nek nam pošalju broj na mail i mi ćemo nazvati. Pa da, pa nazovite. Pošaljite nam broj na mail pa ćemo nazvati. Hoćemo se vratiti još trenutak na ovo prošlo pitanje. Da. Znači, s jedne strane postoji taj jedan strah od neznanja od tog karizmatskoga i možda malo nerazumijevanja zbog toga. S druge strane, postoji jedna nezrelost kod karizmatika koji su doživjeli iskustvo i nije im jasno kako njihov župnik ne razumije da su oni to sad doživjeli i kako to izgleda. I onda se tu nađe jako puno nerazumijevanja i onda stvari koje bismo mi htjeli da se dogode preko noći, da svi to upoznaju što smo mi upoznali, ne možemo razumjeti da postoji cijela jedna struktura koja toliko dugo traje i toliko je ustaljena da moramo naučiti govoriti tim jezikom i donijeti to iskustvo u tu strukturu. Jel? Tako da, ja bih rekao da je tu jedna i druga strana se treba naći. I ako razumijemo crkvu kao obitelj, u svojoj obitelji, ti ponekad se ne razumiješ do kraja sa svojom. Ali jako je teško kad svećenik ne razumije. Pa je, znam. Jer svećenik bi baš trebao znati to, poznavati sve. Je. Imamo nekoga na liniji, ko je s nama? Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je hvaljen. Tako, a se lijepo sve vidjeti, čuti i posebno, evo, pozdravit ću vas, Vežasni Inca i našeg mladog gospodina. Maroja. To je zaista divno svjedoči tako mladog čovjeka, a da svjedoči gospodina, njegov život u njegovom braku. Ja ću isto reći, divno je kada se moli zajedno u kući. U mojoj kući se moli. A reći ću da se nije molilo, mola sam sama. Ali onda sam sklapala ruke i mola gospodine, pozovite i moga nikog. Učinite nešto da i on krene. Hvala vam, lijepo. Imate li neko pitanje za nas ili imate li neko? Evo sad ću biti tu kratka, tu ću preći na ovaj drugi dio. I onda se događa, ja sam otišla u zajednicu, on nije. Ali onda je tako jedno lukavo, jedno, ajmo zajedno na molitvu. I onda smo zajedno, tak nekako, ja ću reći kod patera Smiljana, pater je samo govorio, pa trebamo se, daj odni, pa seminare i tako. Ali ja nisam osjećala da trebam. Ali što se dogodilo? Gospodin je čekao da pozove moga muža. On je krenuo na zajednicu. Zajedno smo prošli taj seminar. I sada što? Zajednička molitva, prva jutarnja misa i njegova, naša molitva ujutro, na večer zahvala. Blagdanom, radnim danom, nedjelja, nema šanse da on prvo je sveta misa, onda sve ostalo. Što reći? Bogu hvala i neka nas on sljedeći put nazove. Evo, Boži vam blagoslovi, svako dobro. Evo, to je čudo, Bogu hvala. Da. Međutim, mi ćemo se vratiti na ono o čemu smo počeli pričati, pa sam te prvi put prekinuo, a to je zapravo da iz Božje pobjede također djelujete među mladima, odnosno tinejdžerima, krizmanicima. Imate i prvo pričasnike. S njima mi ne radimo. Salezijanci naravno rade. Oni imaju taj cijeli sustav rada s mladima koji je fantastičan. I evo, oni rade i s tim, i sa srednjoškolcima i sa
sa osnovnoškolcima, sa krizmanicima, dakle to je 8. razred, da. I s predkrizmanicima 7. razred. I mi smo čak u zajednici dali 4 članova naših samo u taj pastoral. Mm-hmm. Samo neka pomažu mladom jednom svećeniku mm-hmm. koji radi s tim mm-hmm. krizmanicima kroz cijelu godinu. I oni su po 3-4 puta tjedno su na Jarunu, ono čudo rade, koliko služe, koliko se daju u to. I onda i mi im dajemo i svjedočanstva, pomažemo im u molitvi, vodimo ih kroz molitvu pred presvetim, svjedočimo im da je Bog živ, dajemo im neku kratku pouku koja je njima prilagođena i tako. Mi smo nekako se prilagodili tom salezijanskoj strukturi rada i pomažemo im u tom njihovom. Imamo nekoga na liniji, tko je s nama? Hvaljen si, Marija. Uvijek. Uvijek je hvaljen. Htio sam vam reći prekrasna emisija, prekrasne riječi, utjehe. Htio sam vas zamoliti, crkva mi je značila jako puno u životu i izvukla me iz velikih ružnih stvari. Znači, htio sam vas pitati u vezi opraštanja i u vezi ljudi koji su u takozvanom smrtnom grijehu, koji nemaju pravo na ispovjed, znači kako oni mogu, to je mislim da bi crkva možda prema tim ljudima, pričali ste o braku i o utjehi i sreći, znači na neki način se osjećamo kao odbačeni, da nemamo pravo na ispovjed, znači živjeti cijeli život sa spoznajom vječnog pakla. Razumijem. Znači, da, u drugom ste braku, a bili ste crkveno vjenčani prije. Mislim da je grijeh kao grijeh, znamo da je Boži zapovjed, znači svako griješi, svako ima pravo na ispovjed. Ovo je jedan grijeh koji ne daje pravo na ispovjed. Znači, to sam čak i papi pisao, mislim. Znači, sve možeš sagriješiti, ali to ne. I jako je teško bez ispovjedi živjeti, jako je teško. To su možda milioni ljudi koji žive sa spoznajom da će jednom biti u vječnom paklu možda. Dobro, hvala vam lijepo. I to ne nalazimo baš. Evo, pokušat ćemo i za vas naći riječ. Ja mislim da Bog misli na sve ove i o tome Papa Franjo puno govori. Evo što ti kažeš, Mare. Pa, znate što, imate iskustvo možda kao... Ponekad kad smo čitali o tim temama, ja nemam odgovor na to pitanje, vi ćete znati bolje od mene. Mm-hmm. Međutim, ono što ja znam jest prvo, Bog je milosrdan. I Otac je milosrdan. I nema tog grijeha koji je onaj njegov sin mogao učiniti dok je bio daleko od njega, da kad se vratio njemu, da ga Bog nije zagrlio, Otac nije zagrlio i dao mu prsten i dao mu plašt i zaklao mu ugojeno tele. Znači, prvo, Bog je milosrdan. A drugo, crkva nas uči u katekizmu da postoji i kajanje koje se doživljava i oprost koji se doživljava čak izvan sakramenta ispovjedi, koje ne niječe ispovjed, nego govori da se mi svaku večer možemo kajati za svoje grijehe i da na milosrdan, čudesan način Bog nama može opraštati naše grijehe. A to ne znači da opet ne idemo na svetu ispovjed, tako da to je jedan dio koji ćete vi znati bolje od mene. Pa, crkva je također milosrdna i naklonjena prema svakom čovjeku koji ima otvorena vrata za svakoga. Samo treba čovjek tražiti, ono što se i rekao, kucajte, otvorit će vam se i najprije Kraljevstvo Božje, jel? Međutim, treba vidjeti uvijek sa svećenikom je li postoji, možda da se može crkveno razriješiti, možda nije valjana prva ženitba, to je prvo što se može. A druge strane, može se uvijek napraviti razgovor sa svećenikom, znači gdje ne mora dobiti od rješenja, ali može uvijek. Isto tako što si i sam rekao, to pokajanje koje mi imamo i na početku same svete mise ili recimo ako želiš jako dobro ući u neku molitvu, najbolje se prvo pokaja za svoje grijehe i onda ući u molitvu. Ja sam to primijetio u svakoj molitvi, posebno u klanjanju, kad se ja kajem, kada uđem u molitvu pokajanja, tada me milost obaspe, nema veće milosti. Tako da čovjek ako živi, ja ne bi to nazvao grijehu, nego živi, možda nije svjestan bio kada se prvi puta vjenčao, pa i najčešće se dogodi da nam se ljudi, evo iz moje prakse, da bračni parovi koji su već u braku drugom su doživjeli obraćenje, odnosno i toliko žeđaju za Bogom, više nego ovi
recimo neko ima ko hoda, momak i cura imaju odnose i žive je također nemoralno, ali se mogu ispovjeti, mogu se pokajati dok ovi jednostavno ne mogu i to je taj. Ali Papa Franjo često puta govori o tim situacijama da trebamo imati razumijevanje i tu ja mislim da će nastati još jedan vid nove evangelizacije kako pomoći bračnim parovima koji možda su se ostvarili u drugom braku, imaju kvalitetan brak i djecu itd. Evo pa ja vjerujem da za svakoga postoji rješenje, ali važan je ono o čemu je Maroje cijelo vrijeme govorio, to je taj osobni odnos s Bogom i shvatiti da si ljubljeno dijete Božje. I treći način koji je možda najteži, da žive kao brat i sestra. Evo, onda se mogu ispovjedati to. Evo, to je ono što možemo. Nije to toliko teže grije koliko je moralnog karaktera. Evo. Maro je naše vrijeme iscurilo ovako. Vjerujem da ćete morati opet pozvati još koji put u emisiju, ali tada bi baš možda imali nešto ciljano o čemu bi govorili. Ja sam htio da te nekako kroz Totus Tus emisiju upoznaju. I onda vjerovatno kad budeš neko imao dobru temu pa ćemo o njoj porazgovarati jer vidim da imaš što za reći, a ne bi zbog toga ni vodio Božju pobjedu. Evo, rado ću doći. I za kraj, evo što nam ti imaš reći, a nakon toga ćemo se malo zajedno pomoliti i tako ćemo završiti našu emisiju. Pa za kraj, puno toga smo prošli, puno toga smo govorili. Ajmo se vratiti na ono što je najbitnije, a to je da je Bog živ, da je Bog naš Otac i da nas čeka u svaki dan u našoj molitvi. I ja bih ohrabrio svakoga tko ne zna što učiniti, kako se boriti s nečim ili nosi neke teškoće, ja bih samo rekao nemoj gledati u teškoći, nemoj gledati svoje grijehe, gledaj u Isusa, zatvori se u svoju sobu i kreni. I to je jednostavan odgovor, ali ga je teško izvršiti. Ali nema drugoga, nema drugoga. Uđi u sobu i kreni moliti. Pola sata, budi s Gospodinom. I to mijenja živote, stvarno mijenja živote. E pa sada ćemo, i vi se priključite svi s nama u molitvu. Nas dvojica ćemo, evo ovako, malo spontano ući u molitvu. Dragi gledatelji i gledateljice Laudato televizije, emisije Totus Tuus, evo malo se saberite i zajedno ćemo ući u molitvu. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Hvala ti, Oče Nebeski, za ovo naše zajedništvo, za ovu našu televiziju, obiteljsku, Laudato TV. Hvala ti za sve naše gledatelje, prijateljice, za sve naše goste, hvala ti, Oče Nebeski. Hvala ti posebno za Maroje, za ovo njegovo svjedočanstvo, njegov život koji je isprepleten s tobom, Gospodine. Hvala ti što on sve prolazi s tobom. Ojačaj ga i osnaži ga i ojačaj naše gledatelje da se odvaže i da uistinu počnu autentično živjeti svoju vjeru. Onoliko koliko mogu. Hvala ti, Oče Nebeski. Oče, ja ti zahvaljujem na svakoj osobi koja je gledala ovu emisiju. Hvala ti na svakoj riječi koja je ušla u domove toliko ljudi, koja je bila za njih. Sve što je bilo od tebe, Gospodine, neka se ukorijeni u srcima svake osobe koja je gledala i slušala. Sve što nije bilo od tebe, nek otiđe, nek se zaboravi. Oče, tvoja riječ mijenja živote. Oče, tvoja riječ donosi novu perspektivu, donosi novo svjetlo u naše živote. Oče, molim te, u ime tvoga Sina Isusa, da se životi promijene. Da se životi promijene. Da se svako ko je slušao i gledao ovo i promatrao, da riječ koja je ušla u njihova srca zaživi i promijeni njihov život. Posebno te molim za sve one koji osjećaju nadahnuće i koji osjećaju želju na bilo koji način, želju da uđu dublje u molitvu, da te dublje upoznaju. Molim te da se ta vatra raspiri, molim te da se taj žar u srcu njihovom raspiri. Molim te, Oče, neka bude to njihov poticaj da svaki dan odvajaju vrijeme da ulaze u molitvu u odnos s tobom i da ti mogu dolaziti slobodno kao sin i kao kći očeva i da ti mogu govoriti sve što ti žele govoriti u toj molitvi. Molim te da im daš još više tvoga duha, da ih nadahnjuje i da ih vodi kroz njihovu osobnu molitvu, jer tvoj duh je učitelj molitve. On je onaj koji nas potiče i onaj koji nas uči kako moliti. Oče, molim te da
da postanemo molitelji iz identiteta sina i kćeri, a ne za naš identitet. Molite da postanemo molitelji koji ulaze u odnos s tobom, da bi bili s tobom, a ne da bi nešto dobili. I Oče, hvala ti na svim milostima i na svim blagoslovima i plodovima koje ćeš dati u živote onih ljudi koji se odvaže na taj korak, koji uđu dublje u odnos s tobom. Hvala ti, Oče nebeski, za Božju pobjedu. Evo, za njihovo slavljenje posebno ti hvala što si baš podigao jedan slavljenički tim, službu koja služi svima nama, koja uljepšava naše uši, a onda i naša srca. Hvala ti, Oče nebeski. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bi još na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. A sada ćemo zajedno izmoliti posvetu bezgrešnom srcu Marijinu. Osobna posveta bezgrešnom srcu Marijinom. Presveta Djevice Mario, Majko i Kraljice moja, Tvojemu bezgrješnom srcu posvećujem i predajem čitavo svoje biće, svoje misli, riječi i djela. Raspolaži sa mnom i sa svim što mi pripada sada i u vječnosti na hvalu i slavu Presvetoga Trojstva za posvećenje crkve i spasenje svega svijeta. Bezgrješna moja Majko, pomozi mi živjeti dostojno moga krsnog posvećenja, da neopozivo pripadam svome Otkupitelju. Daj da poput Tebe slušam poticaje Duha Svetoga. Neka se u meni i u svemu vrši volja Božja. Amen. Hvala ti, dragi Maroje, da si bio s nama i nadam se da ćemo se opet vidjeti. Dragi gledatelji, bila je ovo još jedna emisija Totus Tuus i vidimo se za 2 tjedna. Želim vam radosni svaki trenutak. Ostanite uz Laudato televiziju i naravno dođite na koncert Progledaj srcem, gdje ćemo imati ne samo duhovsko bdjenje, nego ćemo slaviti Gospodina i sa pjesmom, i s molitvom, i meditacijom. Hvala vam lijepo i svako dobro.